Kako je u vašoj uljari? Pitam predsjednika udruge uljara Dalmacije, Dragulač, ovdje u Skradinu. Pozdravljamo sve gledatelje. Evo, mi smo krenuli sa preradom prije 8 dana i još nismo u punom pogonu. Kod nas je ovdje zaleđe od mora, masline su udaljene i 30-50 km. Mi tradicionalno stvarno počinjamo kasno i mi očekivamo puni pogon od ovog idućeg vikenda sada, od Svi sveti. Jel? Mm-hmm. Dobro ste rekli vezano za kvalitetu ulja, rana, berba. Evo, ja sam napravio nekoliko analiza. Masne kiseline se kreću od 0,03 do 0,04, 0,010, to je stvarno vrhova. Kako je s ostalim uljarama u Dalmaciji, koliko ih ima? Uljara u Dalmaciji ima oko 100-tinjak, krenuli su svi, neko je već u punom pogonu, uglavnom svi su krenili. Mi kao udruga trenutno brojimo 37 uljara, nadamo se da će nam se priključiti i veći dio ostalih, ovim ih putem i pozivamo. Mi smo svoju udrugu osnovali prije 3 mjeseca, već smo imali aktivnost, evo imali smo 3 puta razgovor u ministarstvu sa državnim tajnikom i njegovim... U vezi dogovora otkupa ulja, pretpostavljam. U vezi dogovora otkupa ulja, evo najnovije informacije, uvjeti su dogovoreni, čekaju se tehničke stvari da se to realiziraju. Neke smo uvjete poboljšali, cijene otkupa ulja ostaju iste. Znači 40 kuna za ekstra djevičansko, 33 za djevičansko, subvencije su maslinarima još plus 10 kuna i... Ali ste promijenili cijenu prerade, koliko znam, uljari. Promijenili smo i cijenu prerade. To znači povećali, je li to? Udruga je preporučila svojim članicama da cijena prerade bude na 1,30 kuna. Zašto? A ako to gledamo, evo, cijena prerade se nije dizala zadnjih 6-7 godina. Kad gledamo, evo, radili smo analize, prije 5-6 godina nama je lož ulje bilo 2,5 kune, sada je, ne znam, 6-6,5, nemojte me sad vatati, minja se to svaki 15 dana. Troškovi rada su nama poskupili 70-80%, energija, struja je nama poskupila 60%. Možda ljudi to neki ne shvaćaju, ali vidit će kad dobiju račune. Inflacija, samo priznata za prošlih 12 mjeseci je 8%. Kad sve uzmemo, to je minimum što smo mi trebali napraviti da bi zadržali nivo koji već sada imamo. A tvrdim da smo mi po tehnološkoj opremljenosti i po kapacitetima u svjetskom vrhu. Mi smo inače sa tom cijenom najniži u Hrvatskoj. Druge regije su sve skuplje od nas. Hvala lijepo, Drago. Hvala. Suša je ove godine uzela pravi danak u maslinicima, posebice na srednjodalmatinskim otocima, od Pašmana preko Dugog otoka pa sve do Korčele, ali i ovdje u maslinicima iznad Skradina, gdje je na stablima ostala tek špica. I dok se šteta pokušava svakojako nadoknaditi, pa se traže i proglašavaju elementarne nepogode, brački maslinari, baš kao i krčki koji ne znaju kuća s maslinama, a sve zahvaljujući kiši koja je pala u pravi trenutak, nemaju razloga za nezadovoljstvo. Što više, planira se urod jednak lanjskom, kad je isto bio iznad prosječan, a takva će po svemu sudeći biti i kakvoća ulja. U bračkim maslinicima pune ruke posla. Sa 150 stabala iskusni i nagrađivani maslinar Tonko Ostojić ubrao je 6,5 tona. Nije bilo lako jer danju su brali, a noću prerađivali. Ja neću da mi masline prenoće kući, ja hoću u danu što oberem da to preradim. To je jako važno. Čujete, to je najvažnije, mislim, kakvoća ulja je puno važna zbog toga jer ovo ulje naše ima puno tih fenola. Jer to je još maslina koja je postigla vrhunac svoje zriodbe i to je najbolja kvaliteta. Tonkovo pravilo slijedi sve više maslinara. Čim uberu, hitaju uljaru. Prvi dojmovi su izvrsni. Mislim da je u Dalmaciji ove godine plod iznad prosječne kvalitete, a što se tiče samog ulja, vrhunsko je ulje. Naime, Radman je ove godine znatno veći nego prijašnjih godina. Konkretno, recimo, kod mene, Radman je ove godine preko 15%, a nikad do sad nisam imao preko 13%. Tako da vjerujem da će ove godine dalmatinski maslinari zaista biti zadovoljni sa kvalitetom maslinovog ulja. Baš sam mjerio jučer. Kiselina na je 0,1%, peroksidni broj 1,75, znači vrhunsko je ulje. Dopusti li vrijeme procjenjuju, posla ima još do kraja studenoga. Nema stajanja ni za ovu uljaru. Radi se punom parom i gotovo punim kapacitetom, do 40 tona na dan. Barbanta je za početak donio 2300 kg, dok strpljivo čeka, otkriva nam zašto je tako sretan. Ima još, bilo je dosta. Ove godine sam imao životni urod, moj imam 77 godina, imao sam životni urod.
Ne bi škodilo i da je više, jer ulje je u pravilu gotovo unaprijed rasprodano, od Splita i Zadra do Zagreba i Beča, i to po dobroj cijeni. No njoma bi teško doskočili rastu troškova proizvodnje da je poskupjela još i prerada, a u ovoj uljari na sreću nije. Kilogram masline prerađuju kao i lani za kunu, što je i za do 30 lipa povoljnije od drugih, a ekstra djevičansko maslinovo ulje i to samo od svježe ubranih maslina otkupljuju za 40 kuna po kilogramu. Svaki ima neku svoju ideju kad nešto radi. Mi smo mislili ove godine da, pošto je maslinare pogodilo i umjetno gnjojivo i puno toga, da mi imamo rezerve da možemo podniti da cijena ostane kaj lani. I mi smo to napravili više iz suosjećanja prema njima, a i da vam pravo kažem, ne vidi neki veliki razlog da bismo nešto drastično dizali cijene. Za dogodine ćemo vidjeti, a ove godine smo odlučili ne. Ovaj primjer drugi nažalost nisu slijedili, pa se na leđa maslinara sručio golem teret. Kako li je tek onima što ih je još pogodila i suša, pitaju se naši sugovornici, jer i bez nje dovoljno je teško. Kad vi danas prerate 100 kg maslina, dobijete 10% ulja, to vam znači svak prerada mene košta 10 kuna. To je malo preskupo. Jer čovjek, mi preramo to ručno, mi nemamo plantažne te maslinike koje bi... plantažno rada, vidite, ovo su sve gomile, to su sve male particele i to se ne može da ekonomski radi i zbog tega će biti teško u buduće, mislim, sa ovim našim maslinarima i sa ovim našim maslinama, jer proizvodnja je preskupa. Žalosno je da je umjetno gnjojevo išlo 100% od 300 kuna na 600 kuna, to je žalosno. I svi ovi zaštitna sredstva, herbicidi, sve to ostalo, to je sve išlo. No što je tu je. Braškim maslinarima sreća se ovaj put malo više osmijehnula. No u buduće se ne bi smjelo računati samo na sreću, jer cijena maslinovog ulja na svjetskom tržištu sve je niža. Samo u afričkim zemljama ove godine sadit će se 20 milijuna novih stabala, a procvat doživljava i kinesko područje, kažu u Savezu maslinara. Tržište neće imati problema s količinama, uvjereni su, no bit će i tekako željno sortnih i ekoloških maslinovih ulja. I skupljih, dakako. Eto, barem jednog razloga za optimizam naših maslinara, pa i onih trenutačno opterećenih i ozbiljnim problemima.